Fino, evo ga. Bravo, Zvone. 1:0 za Hrvatsku. Šoštarić, to je to, 5:1. A ovdje Šoštarić i još jednom raste naša prednost. Veliki bijeg Hrvatske. Lučin se diže. Lučin! Kakva golčina. Lučin, nema više vremena. 18 Hrvatska, 14 Španjolska. Nema prologa, Mandić. Prazan gol, riskantan potez, ali je gol! Garcijan Diaz se diže, blok naš, prazan gol, idemo! Da! 21-14, crna golčina! 22-14. Kakav blitzkrieg Hrvatske na otvaranju drugog dijela. Još jednom timeout. Ribera. Pustiti jer sa Španjolcima nikad ne daš, ali imamo Mandića. Nećeš proći Garcijan Diaz sada. Malo je atrakcije. Cepelin, Šoštarić, ne može se sakriti taj smješak. 34-23, 39-29, spustili smo loptu, položili smo to i gotovo je. Upisali smo 2 golema boda protiv aktualnog viceprvaka Europe, razbili smo Španjolsku.